Kako si mi, frende? Dobro, dobro. Živ, zdrav. A, hvala Bogu, ja sam zdrav. Ovo sve funkcionira fenomenalno, pa vi prvi... Pa dobro, hvala Bogu, jesmo. Pa mi smo sretni, ok. Sve je dobro i onda moramo dalje, da, idemo dalje. Dojam Hrvatske lige u ovom jesenskom dijelu, Dinamo dominantan? Ba, Dinamo uvijek dominantan, samo prošla sezona je bio šteta, ali mi smo u Dinamo i moramo biti dominant svake utakmice i cijeli utakmice. Da. Rijeka malo posustala, jel? A dobro, ne je Rijeka posustala, ali Dinamo je jača. A ostatak ko prokomentirat, Osijek, Hajdu, kako ti djeluju? Pa ništa, sve Osijek, Hajduk ili Rijeka, sve jači ekipa, ali kako svi znam, Dinamo jako jači. I za kraj, recimo, idu ovi blagdani tu u Hrvatskoj, svi su veseli, svi su raspoloženi. Kako ćeš ti provesti ovu pauzu kad dođe? Pa dobro, sad moramo još dvije utakmice i onda idemo doma malo odmorat. Mislim, zaslužimo odmarat, mislim. Ma, ne da, kako igraš, ja bi ti dao pola godine da odmoriš. Ma ne, pola, ali ne. Moramo odmoriti malo i vratimo na još malo radi. Mislim, još više čeka nas, još malo 6 mjeseca, jako, mislim, bitno. I pripremi za Europi sljedeći ti sezon. Ma napadne lignu prvaka, frenda. Ma naravno, ma naravno. Hvala ti. Hvala.